Braćo i sestre u Kristu, dragi vjernici, što se danas događa s našom vjerom? Ima li vjere u nama i među nama? Kakva je ta vjera? Hajdemo večeras malo zajedno razmišljati o našoj vjeri, o vjerničkom identitetu, o vjerničkom karakteru. Mi znamo reći za čovjeka koji je da je neki čovjek nekarakteran. I to nije nimalo lijepo čuti. A ja se pitam, evo nakon, kako se to voli reći, 30 godina slobode vjere, možda smo i mi vjernici stalno vičemo da smo vjernici, a možda smo poput one ljušture koja nema onu karakternu srčiku u sebi, nema onu u sebi jezgru. Vi znate, osobito stariji, u prijašnjoj državi, u onom prošlom sistemu, čovjek se trebao dokazati i sebi i drugima da je vjernik. Biti vjernik nije bilo poželjno. I na neki način, ako si bio vjernik, morao se računati sa određenim neugodnostima. A danas, kao da se vjera podrazumijeva. Živimo u vremenu u kojem vjera ništa ne košta. A to nije dobro. Biti istinski vjernik košta. Kao što imati osobne stavove bilo koje vrste ima svoju cijenu. I u društvu vjernici su uvijek manjina, ali pravi istinski vjernici. Nažalost, danas u našoj vjeri i uopće problem je i u našem društvu, ima puno lijepe priče. Ima puno onoga što Biblija kaže krivi proroka. Mnogi vjernici ponašaju se nemoralno i licemjerno. I za njih vrijedi ono što se kaže u 2. Timoteju. Imaju obličje pobožnosti, ali su se odrekli njezine snage. Zato je, dragi moji, ključno pitanje, evo, hajdemo ga zajedno postaviti. Što vi mislite? Ima li vjera kritičku snagu u društvu? Je li ima vjera onu preobrazbenu snagu da oblikuje moje temeljne stavove, da me nadahnjuje da ispravno djelujem u životu? Nažalost, ne morate sa mnom dijeliti to mišljenje, ali ima puno umišljenosti kod nas vjernika, puno lažne sigurnosti, puno pojedinačne i kolektivne oholosti. Mi smo katolici, mi smo marijanski narod, mi imamo slavnu prošlost. Tako se običava ponavljati na kršćanskim slavljima. Ali to je tlapnja, to je samo obmana, to je lažna sigurnost. Neće nas to spasiti. Pozivanje na krv, na naciju, na povijest. Samo istinska vjera, samo iskreno osobno obraćenje, samo iskreni susret s Bogom spašava. Žao mi je, s jedne strane se radujem što su, evo, u ovoj devetnici crkve pune, imate povjerenja i u crkvu i u vjeru i tu ste, ali s druge strane sam pomalo i tužan. Puno je toga u našoj vjeri
površno, neosviješteno. Mi kao da više ne znamo razlikovati što je bitno u vjeri, a što je sporedno. Pretjerujem, nipošto. Evo, recimo, mi dolazimo na svetu misu, Euharistiju, ali najčešće među nama nema onog istinskog zajedništva. Kada je dragi Isus ustanovio Euharistiju, onda je ustanovio radi zajedništva. To znači, ne radi se samo o tome da ja dođem u crkvu, slušam misu, idem kući. Ja dolazim u jednu zajednicu koja me prihvaća, prepoznaje onako kako je to Isus htio. Znači, mi jesmo zajedno u crkvi, ali smo nekako odvojeni duhom, srcem. Ne želimo graditi zajedništvo onako kako nas je Isus učio. Naprotiv, postali smo stručnjaci u razaranju obiteljskog, rodbinskog, prijateljskog, susjedskog zajedništva. Koliko još obitelji može reći tu vlada sloga, tu vladaju prijateljski odnosi? Koliko još nas živi sa susjedima u slozi, u međusobnom pomaganju, solidarnosti, poštivanju? Pa koliki smo se zapetjali u svađe oko imovine, da sikćemo iznutra od jala, zavisti, tako da nam ni dragi Bog više ne može pomoći. Dragi moji, ako bismo postavili pitanje gdje je danas Bog, tada odgovor glasi: Bog je ondje gdje smo ga zadnji put ostavili. A najviše smo ga ostavili u našem odnosu prema bratu čovjeku. Lakše je na samo moliti Boga. Lakše je tražiti Boga u crkvi, gledati ga u svetim prilikama kruha i vina. Lakše je zamišljati Boga na nebesima, u prostranstvima, u prirodi, u životinjama. Ali kako nam je danas postalo teško prepoznati Boga u čovjeku. Kako nam je danas teško postalo prepoznati Boga tu koji je kod nas, u našim najbližima, u ocu, majci, djetetu, u susjedu. Zato, jeste to primijetili? Zato, ne znam, to su neki paradoksi koje ne uspijevam do kraja razumjeti. Dolazimo u crkvu, idemo na misu, molimo, a vlada tolika bešćutnost. Izgubili smo osjećaj za čovjeka. Nije nas briga. Samo mislimo na sebe. Nema humanosti, nema solidarnosti. Sve je bižuterija. Lažni sjaj, lažni zagrljaj, lažni osmijesi. Evo, u dubini duše vjerujem da svi vi znate, nema vjere bez djela. Možemo mi mudrovati do ujutro. Nema vjere bez djela. Nedostatak vjere je nedostatak sućuti, solidarnosti, zaborav oni koji su u potrebi. Nedostatak vjere je jednostavno da ti si ravnodušan prema ožalošćenima, prema ugroženima, bolesnima. Treba biti misionar djelima, a ne riječima. Riječi su samo podsjetnik. Djela su dokaz života. Djelima umirujemo našu kršćansku savjest. Djelima postajemo uzor mladim naraštajima. Biti vjernik,
dragi moji, znači imati jasan stav. Biti vjernik znači imati hrabrosti reći ja ne igram neke igre, ja sam katolik. Ja ne igram igru mržnje, ja ne igram igru laži, korupcije, izrabljivanja slabijeg. Bježi mi s očiju. Nije nimalo lako vjerovati. Nimalo. Bude nam teško, jel tako? Bude nam teško. U obitelji teška situacija. Brak možda više ne funkcionira kako treba. Dođe bolest, dođe neimaština, dođu te naše međusobne povrede. Nije lako vjerovati. Pa dođemo i u crkvu, a nekako se iznutra osjećamo prazni. Tako je. Na ovoj zemlji nema vjere bez Getsemanija. Nema vjere bez protivština, bez izazova, patnji. Provjerava se naš savez s nebom. I moramo proći kroz to. Ima nešto što se zove zrela vjera. Znate li vi što je zrela vjera? To je čin predanja. Ali pazite, u neznanju. To je čin predanja kada ja duboko prihvaćam ono sve što se dogodilo i ono najteže. Kada otpuštam tu potrebu da moram znati zašto se nešto događa tako kako se događa. Kada imam tu duboku potrebu, Bože, ima neki širi plan, ima nešto, taj moj životni usud ima neka šira slika. Pa kada ono iz dubine srca, znate ono iz dubine srca, kada kažete ti si tu, ti si tu, vodi me, samo mi daj snage. To je Marija. Sjetite se. Marija je bila obična žena. To je kasnije Gospa, Krunica i ovo sve. Marija je obična žena. Njezina je vjera, to kaže Sveti Ivan Pavao II. U svojoj enciklici, da je njezina vjera imala i tu noć vjere, da je kao kroz zastor morala se probijati do Boga, ne shvaćajući što se događa. Evo, zar nije najteže? Priznajte, zar nije najteže priznati nešto što ne razumiješ i sa dubokom vjerom i poniznošću hodati neizvjesnom stazom? Evo, braće i sestre, Marija nas poziva u Isusovu školu vjere. Marija nam kaže, slušajte Isusa, živite tako da se iz vašeg života može prepoznati u koga vjerujete. Marija nam večeras kaže da svoj život gradimo na, da svoju budućnost gradimo na Bogu, da ne budemo malovjerni, da ne budemo licemjerni, da imamo povjerenje da će se Božja obećanja ispuniti, a ne ljudski naumi. Bog vodi ovu povijest. Koliko god se nama činilo da je ta moć zla strahovito velika, povijest je uza sve te ružne stvari koje doživljavamo, ali povijest je i do sada pokazala da nijedno zlo ne traje zauvijek. Da istinska vjera, nada i ljubav pobjeđuje zlo, stvara novi život. Evo zato odvažite se u vjeri biti međusobna podrška, jedni drugima solidarnost. Slikovito da vam kažem, u životu treba bacati konopce, jer uvijek postoji netko tko tone. I možda će ga baš tvoj konopac spasiti.
Ne podcjenjujte ono što možete učiniti jedni za druge. O Mario, divna majko crkve, udijeli nam snagu tvoje vjere, visinu tvoje nade i dubinu tvoje ljubavi. Amen.